različitim oblicima virusa. Poznato je čak 6 tipova virusa hepatitisa, od kojih je najpoznatiji, najopasniji i nažalost sve rasprostranjeniji hepatitis C. Na zaraznom odjelu Splitske bolnice do sada je liječeno 2000 oboljelih od te bolesti, no kolika je stvarna brojka teško je reći. Jutarnja mučnina, malaksalost i bolovi u predjelu rebara, simptomi su za koje kad se pojave, nažalost, upućuju na to da se bolest već trebala početi liječiti. Naime, hepatitis C rijetko se otkrije u začetku, jer u početnoj fazi gotovo da i nema simptoma poremećaja. Bolest virus B i C hepatitisa se prenosi, ono što mi kažemo, stručno parenteralnim putem. Znači, ne ide kroz usta i želudac i crijeva, nego ide drugim putem. A taj drugi put je najčešće krv i krvni pripravci i instrumenti onečišćeni krvlju osoba koji su nosioci virusa. U normalnom životu je moguće da se to dobije ako se dobiva krv, međutim krv se sad testira, ta je mogućnost smanjena na minimum. Zatim se može dobiti ako se radi operacijski zahvat sa instrumentima koji nisu dobro sterilizirani. Može se dobiti ako idete se tetovirati, pa instrumenti s kojima se radi tetovaža nisu dobro sterilizirani, jer nisu instrumenti za jednokratnu primjenu, ti su najbolji. Zatim, kod stomatologa. Iako izlječiv, hepatitis C zahtjeva dugotrajno liječenje. Mjesečna terapija iznosi 7000 kuna po pacijentu. Na splitskom zaraznom odjelu trenutačno se od te bolesti liječi 50 osoba, za što je dakle potrebno 300.000 kuna, dok odjel, i to za liječenje svih pacijenata, raspolaže s upola manje novca. Toliko je toga što o hepatitisu ne znamo, a htjeli bi saznati, dakle, razlog više da večeras u studiju Panorame pozdravimo našu gošću, magistricu Tatjanu Rejić, predsjednicu udruge Hepatos Split. Odmah ću kazati našim gledateljima, Hepatos grčki znači jetra, sad je sve jasnije, no nije nam jasno kako je moguće da ste vi prva ovakva udruga u Hrvatskoj. Dakako, dobrodošli. Hvala, u bolje vas našli. Dakle, istina je da smo mi prva i za sada još uvijek jedina udruga u Hrvatskoj koja za ciljnu skupinu ima oboljele od hepatitisa. Udruga Hepatos je od rujna ove godine, 2003. pokrenula niz aktivnosti. Inicijativni odbor je u stvari odlučio osnovati jedan stručni tim koji je sastavljen od naših eminentnih stručnjaka, profesora Bradarića na čelu, kojeg smo malo prije vidjeli. Zatim su tu naši poznati gastroenterolozi, hematolozi, onkolozi, epidemiolozi, liječnik obiteljske medicine, psihoterapeuti, medicinske sestre. Dakle, jedan stručni tim koji će pokušati napraviti, odnosno već je napravio jedan projekt iz kojeg će se, nadamo se, razviti višegodišnji program, te ćemo pokušati na različitim razinama i kroz različite aspekte poboljšati kvalitetu življenja osoba oboljelih od hepatitisa. Tužna je činjenica u slučaju ove bolesti, odnosno ovoj priči, da se hepatitis C najčešće otkriva sasvim slučajno kod nekakvih rutinskih pregleda, kod regrutacije, kod trudnoće. Točno. U stvari, hepatitis, kako je rekao profesor Bradalić, je akutno ili kronično oboljenje jetre. Ima više tih različitih virusa, on ih je napomenuo, odnosno naveo. Ružno je, odnosno loša je činjenica što kod vrlo visokog postotka hepatitis u slučaju neliječenja i kroniciteta dovodi do ciroze, hepatocelularnog karcinoma i do fatalnog ishoda. Vi ćete o svemu o tome više govoriti na tribini, evo prigode da mi to i najavimo. Upravo tako. Željela sam iskoristiti ovu priliku i najaviti našu prvu aktivnost. Dakle, naša udruga počinje sa prvom aktivnošću u subotu 15.11. u 17.30 sati u prostorijama Pučkog otvorenog učilišta, poznatije kao kino Zlatna vrata. Tu ćemo pokušati okupiti naše članove, oboljele i sve ostale članove obitelji koji su zainteresirani da dođu, da čuju nešto više o ovoj bolesti o kojoj se zapravo kod nas jako malo mogla bi reći skoro uopće ne govori. Meni nešto nije jasno, a vi me ispravite ako griješim slobodno, da kako kažemo da smo svjesno društvo, zdravstveno svjesno, jel? Kako to da od 92. nikakvih konkretnih podataka nema o ovoj bolesti, odnosno o broju oboljelih. Je li to moguće? Je, moguće je. Naime, u tijeku je jedno epidemiološko istraživanje, čiji se rezultati... Nakon 10 godina.
Takva situacija je takva kakva je. Mi imamo podatke iz 1992. godine, govorimo samo o hepatitisu C. Ti su podaci, oni su napravljeni na osnovu dobrovoljnih davatelja krvi. Dakle, samo jedna skupina, ne govori se uopće o dijaliziranim bolesnicima, o onima koji primaju krvne pripravke. Znači ovo je uskoj skupini. U uskoj skupini, ali ponavljam, epidemiološko istraživanje u tijeku, a rezultati se očekuju krajem ove 2003. godine. Na sreću, osnovali ste se prvi u Hrvatskoj, otvorili ste put nekom ili primjer. Samo kratko još na kraju kažite, tko vam je izašao u susret? Je li se neko možda, ili neko pozdravio tu vašu aktivnost financijski, možda kroz prostore? Je, evo ovako, mi smo kroz ovo kratko vrijeme ostvarili kontakte s našom lokalnom upravom. Uh-huh. Naišli smo na podršku u županiji, doduše još uvijek je to samo na riječima, nekakve inicijalne financijske pomoći su nam obećane i od strane županije i od strane Splitskog poglavarstva. Ovim putem apeliram na prostor, jer za udrugu se kaže dok nemaš prostor. Jasne. I ne postojiš. Uh-huh. Ljudi te ne mogu prepoznati kao jedan punkt gdje mogu doći i potražiti pomoć. Uglavnom, mi sada idemo s našim projektima, odnosno programima, idemo na različite nivoe preko ministarstava, sad inače izlaze svi natječaj, pa ćemo pokušati na malo duži vremenski period organizirati se. Pomoć je jedna od popularnijih hrvatskih riječi, jer treba ne samo oboljelima od hepatitisa, nego i starijima i nemoćnima. S tom ćemo pričom nastaviti Panoramu, a vama se lijepo zahvaliti na gostovanju. Hvala i vama.